Već nam je poznato da se iteracije, odnosno ponavljanja u C++ mogu predstavljati iskazima while i do while. Sad ćemo se pozabaviti trećim iskazom kojim se može predstaviti iteracija, ponavljanje, odnosno petlja, a to je iskaz for. For petljom, odnosno for iskazom, predstavljamo sljedeće aktivnosti. Ukoliko nam je unaprijed poznato koliko puta se neka aktivnost mora izvršiti, riječ je o iteraciji sa eksplicitnim brojačem, postavit ćemo vrijednost brojača na inicijalnu vrijednost i dok god brojač ne dosegne konačnu vrijednost, izvršavat će se neke naredbe, no nužno je da se promijeni i vrijednost brojača kako bi uvjet u nekom trenutku postao neistinit i kako bismo mogli napustiti tijelo petlje. U protivnom bismo naravno imali beskonačnu petlju. Primjećujete, postoje dva načina da se predstavi takva vrsta ponavljanja na dijagramu. Prvi primjer zapravo izgleda jednako kao i while petlja, jer je uvjet ponavljanja se provjerava na početku i to ide svakako u prilog tvrdnji nekih autora da je for petlja samo varijanta while petlje, no može se predstavljati na dijagramu i dijagramu koji je karakterističan isključivo za for petlju. Inicijalna vrijednost brojača odvoji se i navede se krajnja vrijednost, onda naredbe, nakon toga slijedi ovaj mali simbol za izbor u kojem se ne piše ništa, ali on ukazuje na to da se aktivnosti ponavljaju sve dok brojač ne dosegne krajnju vrijednost. Kako glasi sintaksa for iskaza? Nakon navođenja ključne riječi for, u malim zagradama se navode tri izraza. Prvi je izraz kojim se inicijalizira brojač, drugi izraz je uvjet ponavljanja, a treći izraz je izmjena vrijednosti brojača, odnosno često se naziva i korak pomaka, dakle kako se brojač mijenja. Da li se povećava za jedan, smanjuje za jedan, dva, tri ili već ovisno o tome kakvi su zahtjevi u zadatku. Ukoliko imate više od jedne naredbe, naravno neophodno je ponovno postaviti vitičaste zagrade. Ako je u tijelu petlje samo jedna naredba, onda vitičaste zagrade nisu neophodne. Kako teče izvršavanje for iskaza? Kad izvršavanje programa dosegne for petlju, najprije se evaluira izraz kojim se postavlja inicijalna vrijednost brojača, nakon toga se provjerava postavljeni uvjet, dakle da li je zadovoljen uvjet, ako je, izvršit će se sve naredbe u tijelu petlje, nakon toga će se vrijednost brojača povećati na naznačeni način, a nakon toga se ponovno provjerava uvjet ponavljanja. Ako je uvjet ponavljanja i dalje istinit, ponovno se ponavljaju sve naredbe u tijelu petlje, mijenja se vrijednost brojača, a onda se ponovno evaluira uvjet ponavljanja. Sve do trenutka dok uvjet ne postane neistinit, naredbe u tijelu petlje će se izvršavati, odnosno ponavljati. Onog trenutka kad uvjet ponavljanja postane neistinit, izvršavanje programa će se nastaviti na prvoj narednoj liniji koda, prvoj narednoj naredbi. Postoji jedan poseban oblik beskonačne for petlje, dakle vidite ga napisanog, ukoliko ne navedete ni jedan od tri izraza, nego samo poštujete ono što propisuje sintaksa, dakle da ostavite prazno, a navedete samo tačka zareze, riječ je o beskonačnoj for petlje. Naravno, for petlja može biti beskonačna i ako postavite pogrešno uvjet, ali ovo je specijalni oblik beskonačne for petlje. Kompajler se neće buniti, pod navodnicima, buniti za ovakvu konstrukciju, ali morate znati da je rezultat izvršavanja ovog iskaza beskonačna petlja. Naravno, u tijelu for petlje se mogu nalaziti različite naredbe, pa i neka druga for petlja. Ovdje imamo primjer za ugnježdene for petlje i to primjer prikazuje da za unesenu visinu 5 i širinu 7 i znak hash se ispisuje geometrijski lik pravokutnik od tih znakova hash. Dakle, na koji način funkcioniraju ugnježdene for petlje? Kad
izvršavanje programa dosegne vanjsku for petlju i brojač i postane 1, sve naredbe u tijelu toj petlje će se izvršiti. Budući da je riječ o novoj for petlji, for iskazu, on će se izvršiti naznačeni broj puta. For petlja unutarnja će se izvršiti, u našem primjeru je širina 7, dakle izvršit će se 7 puta. Drugim riječima, 7 puta će se ispisati znak i jedno prazno mjesto iza njega. Nakon što brojač JOT dosegne vrijednost 8 u ovom primjeru i ovaj uvjet ponavljanja ne postane neistinit, odnosno laž, tek u tom trenutku će se izvršiti naredna naredba iz vanjske for petlje, a to je ispis ovog novog reda. Za vrijednost brojača i jednako 1 izvršit će se unutarnja for petlja 7 puta, drugim riječima ispisat će se 7 puta znak hash, a kad uvjet ponavljanja u ovoj unutarnjoj for petlji postane neistinit, izvršit će se zatim naredba ispis novog reda i kursor će preći u novi red. Nakon toga vrijednost brojača u vanjskoj petlji se povećava na 2, evaluira se uvjet ponavljanja, dakle 2 je veće od 5 koliko smo zadali visinu, pa će se naredbe u tijelu vanjske petlje ponovno izvršiti. Kako je riječ o for petlji, ona će se opet izvršiti 7 puta, dakle i u drugom retku će se ispisati 7 puta ovaj znak i prazno mjesto iza njega. Nakon što JOT dosegne vrijednost 8, izvršavanje naredbi unutarnjoj for petlji će se završiti, a zatim će se izvršiti ponovno ovaj ispis novog reda, čime ćemo se pozicionirati u treći red. Primjećujete, vanjska for petlja nam kontrolira visinu, odnosno broj redaka, a unutarnja nam kontrolira širinu, odnosno broj znakova u redu. Potrebno je zapamtiti da se izvršava najprije vanjska for petlja za inicijalnu vrijednost brojača, unutarnja se izvršava onoliko puta koliko ste zadali, a tek nakon toga se brojač vanjske petlje povećava, ponovno evaluira uvjet i onda ponovno se unutarnja petlja izvršava naznačeni broj puta. Za korištenje ovih for petlji i ispisa osobito ovakvih geometrijskih likova od nekakvih znakova i općenito za uređenje ispisa, potrebno je da se upoznamo sa format manipulatorima iz biblioteke IO. Jedan od format manipulatora je svakako i setWeight, koji prikazuje vrijednost u polju specifične širine, a bool alpha i non-bool alpha omogućavaju da se umjesto onih nula i jedinica slovima ispisuje true i false, a set precision i set IO flags omogućava da se prikaže decimalni zarez, odnosno u našem slučaju decimalna tačka, kao i da ograničimo broj decimalnih mjesta iza decimalne tačke. iOS Scientific prikazuje realne vrijednosti u formatu kliznog pomičnog zareza onako kako smo to već do sad naučili, no možete to učiniti i sa fixed, dakle da prikaže realne vrijednosti u formatu fiksnog zareza, kao i da radite različita poravnanja na lijevo i na desno. Naravno, ovo nisu svi mogući format manipulatori iz biblioteke IOManip, ali su oni koji će nama najviše trebati i koje ćemo najčešće koristiti. Pa pogledajmo na primjerima kako to izgleda. Na primjer, ako smo deklarirali varijablu tipa double alfa i beta i samo ispisali vrijednosti tih varijabli, dobit ćemo ispis pri kojem će alfa biti 2,666667, a beta će biti 3. Ukoliko želimo da nam i ova beta bude prikazana sa decimalnom tačkom i decimalnim mjestima, onda je potrebno da koristimo ovaj set IO flags i show point, dakle da prikažemo decimalnu tačku i sva moguća mjesta iza decimalnog zareza. No, ako želimo ograničiti prikaz decimalnih mjesta iza decimalne tačke samo na 3, onda je potrebno da kažemo da sa ovim set precision kažemo da su to 3 znamenke iza decimalne tačke. I u slučaju recimo da
varijablu tipa bool želimo da nam se ispiše false, onda je neophodno prije ispisa reći bool alfa. Potrebno je naglasiti još jednu činjenicu, a to je da mi smo do sada uvijek sve varijable koje su nam bile potrebne deklarirali na početku programa prije nego smo ih upotrijebili. Međutim, kad je riječ o brojačima, eksplicitnim brojačima koje koristimo u for petljama, njih možemo deklarirati neposredno prije nego ih upotrijebimo, što će reći u zaglavlju for petlje. Morate voditi računa ukoliko na ovaj način deklarirate brojače i iot, oni su važeći samo u pripadajućem bloku, dakle oni važe samo unutar ovih vitičastih zagrada, unutar for petlji u kojima su deklarirani. Ukoliko ih pokušate upotrijebiti nakon ovih for petlji, nakon pripadajućeg bloka, kompajler će vam prijaviti grešku i reći će vam da je riječ o nepoznatom identifikatoru.